Ho ho ho, to je u stvari naziv vesele utrke koja je krenula danas točno u 12, a riječ je o utrci djedova i bakica Božišnjaka. To je inače tradicionalna utrka koja se ovdje u Mostaru održava već 8. godinu zaredom. Atmosfera je izvrsna. Ovu utrku organizira biciklistički klub Mostar u suradnji sa gradom Mostarom i može se reći da je nekako jedno obiteljsko okupljanje, budući da smo vidjeli osim onih profesionalnih biciklista na ovoj utrci okupe se i obitelji, dakle tate, mame sa svojom dječicom voze gotovo cijelim Mostarom. Utrka traje otprilike 45 minuta, a danas se okupilo, rekli su nam tako iz organizacije, oko 50 vozača. Vidjeli smo da osim Mostaraca došli su tu i biciklisti, kako profesionalni, tako i oni amaterski, iz drugih gradova Bosne i Hercegovine, ali isto tako iz susjedne Hrvatske, zato što im je ovakva utrka simpatična i kažu da se ne odvija bilo gdje, pa eto, odlučili su doći i do Mostara, malo uživati ovom sunčanom, toplom, lijepom zimskom danu i zabaviti se. Dakle, utrka će trajati, kako sam rekla, otprilike 45 minuta ja samo mogu sve vas koji ste u Mostaru pozvati na jedno lijepo druženje u sklopu zimskog grada, zato što uistinu ima što vidjeti i zabaviti. Za ovo uključenje iz Mostara, toliko.